James Allen, 17. svibnja. Oni koji spokojno žive u kraljevstvu ne traže sreću ni u kakvome vanjskom posjedovanju. Uviđaju da su sva posjedovanja samo prolazne posljedice koje se pojave kad su potrebe i nestaju kad ispune svoju svrhu. Stvari poput novca, odjeće, hrane i slično vide tek kao dodatke i posljedice istinskog života i zato su oslobođeni sve brige i nemira, a boraveći u ljubavi predstavljaju oličenje sreće. Stojeći na neuništivim principima čistoće, suosjećanja, mudrosti i ljubavi, besmrtni su i znaju to. Jedino su s Bogom, vrhovnim dobrom i znaju to. Ugledavši stvarnost svih stvari, odbacili su svaku osudu. Svi su ljudi u suštini božanski, no nesvjesni su svoje božanske prirode. Sva takozvana zla proizlaze iz neznanja.